Razgovaramo s Tomislavom Pavlovićem, učiteljem engleskog jezika iz osnovne škole Ludina. Za početak, Tomislava, reci nam tko si i što radiš. Evo, moje ime je Tomislav Pavlović i predajem engleski jezik u osnovnoj školi Ludina, a osim engleskim jezikom bavim se i e-twinningom. Završio sam Carnetovu ELA akademiju, smjer menadžment još 2008. a od nekih interesnih područja mogu navesti strane jezike, jer što više jezika učim, to više želim još i naučiti. Do sad sam 1 stupanj italijanskog i nizozemskog, služim se osim engleskim i njemačkim, a trenutno učim finskim. U svemu što radim podržava me supruga Ivana, koja je isto tako duboko u e-twinning. Zaista zanimljivo. Do sad nisam upoznala nikog u Hrvatskoj ko uči nizozemski. A je li možda tvojem učenju finskog kumovao i e-twinning? Finskom, da, nizozemskom baš i ne, pošto sam ga ranije još učio. A što se tiče finskog jezika, on je posljedica zapravo odlaska u jedan pripremni posjet prije pola godine u Oulu, gdje sam uz pomoć kolega zaključio da zapravo finski nije tako težak kao što se čini na prvi pogled. Neću ti vjerovati za finski, na njemu ne znam reći niti dobar dan. Povod ovog razgovora je nagrada koju ste ti i tvoja škola dobili na prošloj e-twinning konferenciji. Radi se o nagradi za najbolji projekt u koji je bio uključen školski tim. Što zapravo znači projekt u koji je uključen školski tim? To znači iskoristiti pod navodnicima sve članove tima u mjeri da svatko da svoj pridonos i to vještinom ili sposobnošću kojemu najbolje ide, a da se pritom ne treba petljati u neke tehničke ili stvari ili strane jezike u kojima možda nisu toliko vični, a u kojima se zapravo na kraju osjećaju jako dobro i svatko daje svoj dio, to je ukratko tim. Tim je nastao još 2006. kada se škola prijavila na prvi međunarodni tim Wolf Adventure i tada smo zapravo vidjeli, naravno na inicijativu ravnateljice škole, da je potrebno imati jedan tim ljudi koji će se baviti svakom svom dijelu novim projektima na koje se odlučimo prijaviti. Tako da ima informatičara koji odrađuju svoj dio, ima i voditelja kao što je ravnateljica koja zapravo pronalazi sve projekte na koje se možemo, na koje možemo aplicirati, a s druge strane tu su potrebni jezičari koji će opet prevesti neke dokumente ili aplikacije koje ćemo trebati u različitim projektima. U toj nagradi koju ste dobili spominje se projekt povodom Svjetskog dana jezika. Koji učitelji, odnosno koji profili učitelja su sudjelovali u projektu i na koji način se ih potaknuo da se uključe? Projekt je inicirala kolegica Marketa Masarikova iz Češke zajedno sa Terezom Cuprijak iz Poljske. A što se tiče samog tima u Ludinu, školu Ludina, zapravo sve je išlo vrlo jednostavno. Cilj samog projekta je poslati razglednicu sa čestitkom za Europski dan jezika 30. rujna na svom jeziku i na jeziku i na engleskom jeziku. Osim toga, dobivene čestitke se trebaju izložiti na oglasnoj ploči, na nekom oglednom, na mjestu gdje će mnogo ljudi vidjeti, a isto tako treba se znači adresirati i poslati same razglednice. Međutim, mi smo imali jedan problem, a to je da nemamo razglednicu zbog toga što smo premalo mjesto, a isto tako nismo imali pola drugih stvari koje su se tijekom projekta razvili. I kako ste riješili pitanje razglednica? Matematike, inače bavi se fotografijom u slobodno vrijeme, a kolega iz tehničke koji predaje tehničku kulturu imao je izvan nastavnu aktivnost fotografiju. Tako da su oni obilazili Veliku Ludinu, fotografirali i na kraju je dobili nekih 20 fotografija koje smo mogli iskoristiti. Tu je palicu preuzeo kolega iz likovne kulture koji je zajedno s učenicima na satu likovnog osmislio kako će ta razglednica izgledati od fotografije koje su kolege prije toga snimili. Nakon što smo napravili razglednicu, a razglednicu je napravila jedna tvrtka koju je opet gospođa ravnateljica potaknula na suradnju. Nakon toga su počele pristizati razglednice iz drugih zemalja koje su bile
partneri ovog projekta, a tada smo trebali zapravo na jednom panovu, na jednom mjestu istaknuti sve razglednice. Tu je uskočila kolegica iz geografije koja je uz pomoć učenika na satu napravila kartu Europe i označila zemlje koje su sudionice projekta. A na satu engleskog sam ja sa učenicima postavio razglednice koje su pristigle. Na taj način je zapravo svatko dao svoj dio, a pritom nisu bile zahtijevane neke posebne vještine ili nešto što kolege nisu do tada imali, odnosno svako u svom području dao najbolje. Jesu li se kolege dobrovoljno javili ili si ih morao malo pogurnuti, potaknuti da se uključe u projekt? Zapravo, to sam te shvatio i spoznao nakon što je gospodin Bart Versfabel, iz Belgije, ambasador Twininga, koji je bio u Zagrebu na dodjeli nagrada, spomenuo način na koji se tvori, na koji je napravljen jedan školski tim. A to je da jedna osoba, eventualno dvije, koordiniraju cijeli projekt, zatim su neki nositelji aktivnosti sa učenicima, a treći odrađuju opet one dijelove koji su usputni, koji su mali, ali vrlo značajni dijelovi. Tako na kraju sam prepoznao da je zaista dobar dio kolega koji nisu bili u eTwinningu, niti su i dan danas prijavljeni u eTwinning, ne govore strane jezike i nisu informatički previše pismeni, odlučili su ipak uskočiti sa svojim nekim znanjima, odnosno sa vještinama specifičnim za njihove predmete, bez obzira jesu li to znanja ili je to nešto što oni smatraju hobijem. Na taj način se zapravo napravio cijeli projekt, a da pritom nisam u ovom slučaju imao baš potrebe ih nagovarati previše na to. Niti su oni to smatrali nekim posebno teškim zadatkom, ali na kraju se sve lijepo sklopilo u dobru cijelinu. Kako su bile iskustva nakon tog projekta? Naime, od njega je prošlo već nekoliko mjeseci. Jesu li se kolega uključili u neke druge projekte? Ovog projekta naravno da je bilo još projekata. Trenutno smo u projektu o vrtovima, odnosno o Farming Around Europe se zove projekt, zajedno sa kolegama iz Engleske, Italije, Španjolske, Rumunjske, Estonije, Turske. A što se tiče kolega u mojoj školi, učiteljice razredne nastave su se najviše u ovom dijelu našle, tako da su otpjevale pjesmice koje imaju bilo kakve veze sa zemljoradnjom ovdje i koje su poznate ovdje u razrednoj nastavi. I na taj način su dale svoj doprinos. Osim toga, kolegica iz razredne nastave isto tako napravila je maskotu koja putuje sa učenicima, bilježi različite aktivnosti koje oni rade tijekom dana. To je još jedan od projekata, zove se Toys R Us, igračke to smo mi. Tako da je sve više učitelja uključeno, zapravo najvećim dijelom kroz one male aktivnosti koje oni odrađuju, a zapravo da daju opet najbolje od sebe, a da se pritom od njih ne traži nešto novo, nešto što moraju tjednima ili mjesecima učiti. To bez daljnjega, to je nešto što puno puta sam dobio pitanje od kolega iz drugih škola, ali ja sam sam ili ja sam samo u projektu, nitko drugi mi se ne želi priključiti, pa što da radim. Bitno je znati što se od kolega želi, bitno je poznavati svoje kolege, barem u toj mjeri da znate što vole, što mogu napraviti, sa čime ih nećete opteretiti do te mjere da oni odustanu zbog manjka vremena ili nečeg drugog, jer nemaju svi taj entuzijazam koji obično imaju koordinatori ili voditelji projekta. Ako ih zarazite sa njihovim hobijima, odnosno ako ih zarazite na način da se oni bave onim čime što oni vole, tad ćete od njih dobiti najbolje u svakom projektu. I za kraj reci nam još jednu stvar koja je tebe privukla eTwinningu i koja bi mogla naše gledatelje također privući da se uključe u eTwinning. Da su barem većina ljudi koja se bavi eTwinning projektima su iznimno društvene osobe. Evo tako i ja, broj osoba, broj novih ljudi koje sam poznao ne samo kroz eTwinning, već i kasnije kroz neformalno neko druženje, mail ili razgovore preko Skype-a,
toliko su obogatili ne samo profesionalno, već i svakodnevni život, da je to jedna od glavnih razloga zbog kojih mislim i dalje raditi projekte u eTwinningu, a da ne spominjem učenje stranih jezika ili jednostavno prepoznavanje nekih, nekih doživljaja ili nekakvih, nekog načina života koji se odvija u drugim zemljama, a koje bi isto tako željeli prihvatiti ili unaprijediti u našoj zemlji. Hvala na razgovoru i želim ti, Tomislave, i tvojoj školi i tvojem timu još puno uspjeha u budućim projektima.